Moždano deblo ima tri glavna dijela, produljenu moždinu, most i srednji mozak, dok se veliki mozak sastoji od međumozga i krajnjeg mozga. Zanimljivo je usporediti razvoj mozga sa gradnjom kuće. Tako je mozak početno građen kao kuća za malu obitelj, koja je nadograđivana kako su se potrebe obitelji širile. Što su radnje postajale složenije, mozak se širio i poprimao nove razine. Tako u sisavaca dolazi do velikog relativnog povećanja krajnjega mozga s obzirom na veličinu tijela i taj proces nazivamo procesom telencefalizacije, koji je najizraženiji upravo u čovjeka. Možemo reći da je svaki korak u evoluciji pridodao novu razinu u mozgu i u složenosti ponašanja.